Aikido društvo Zagreb uključilo se u promociju sporta i vrlo rado se odazvalo na poziv Ministarstva znanosti, obrazovanja i sporta u akciju Europskog tjedna sporta. Aikido društvo Zagreb je na poziv Ministarstva sporta odazvalo se ovom hvale vrijednom projektu aktivacije građanstva da učine nešto sa sobom. Jer uistinu podatak da 65% građana Republike Hrvatske ne bavi se ničim, to je alarmantno stanje jer znamo da u zdravom tijelu živi zdrav duh. Recite nešto o Aikidu našim gledateljima da dobiju osnovne informacije. Aikido je japanska borilačka vještina nastala sredinom 20. stoljeća. Ono što je specifično za Aikido da nema natjecanja, već je to vještina koja se tiče svakidašnjeg života i principa koje žive u životu. A to je da je život neizvjestan i pun je sukoba i zahtjevnosti svake situacije. To istražujemo na tatamiju, na strunjačama, vježbajući tehnike, pokrete, vježbe disanja i meditacije. Ja mislim da je Aikido potpuno primjeren za današnji život koji je užurban, stresan i zahtjevan u svakom obliku. Koje ste vi rezultate postigli u Aikidu? Mi rezultate u kontekstu natjecanja nemamo, jer sam spomenuo da nema natjecanja, međutim svjedočenje ljudi koji vježbaju Aikido kao povratnu informaciju u obitelji, na poslu, u svakidašnjem životu govori da nakon 25 godina postojanja Aikido društva Zagreb možemo reći da smo uspjeli i da je to nešto što je obilježilo i naše živote, ali i svih naših polaznika. Još nešto o Europskom tjednu sporta, kako vi gledate na ovu akciju, općenito sporta i prezentacije sporta na Bundeku? Čestitam organizatorima i ja bih šaljivo rekao ovo bi bilo dobro svaki tjedan u drugom gradu Republike Hrvatske organizirati, da poluči kvalitetne rezultate. Ovdje gdje vježbamo, gdje se događaju neizvjesne prilike, tu ne možemo... Različite odgovore na isti napada nožem.